U osnovnoj školi Žakanje školsko zvono već godinama ne zvoni, jer ovdje učenje ne prestaje. Naša škola ima dugu povijest i tradiciju od preko 150 godina. Možemo igrati stolni tenis, šah, slagati puzle, crtati. Ponosni smo na naš prekrasni školski vrt. U našoj učeničkoj zadruzi Brezik izrađujemo prekrasne stvari od gline. Njezina područna škola Kamanje, nedavno je dobila novu dvoranu. Ljudima u žakanjskom kraju puno znači i obnova državne ceste D6. Grbava je, razrovana dosta je, da bi trebalo napraviti bi. To tuče ovako. To treba izravnati. Za prolaz za turiste najviše. Nova cesta. Mi samo tu idemo, nigdje drugdje. Nema drugi put. Novcem iz Fonda solidarnosti obnovljena je crkva u Pravutini. Da nije bilo Fonda solidarnosti Europske unije i pomoći županije Karlovačke, to se ne bi nikako moglo dogoditi i obnoviti jer to su velika sredstva.